Postoje imena koja glasno odzvanjaju u povijesti, a postoje i ona koja tiho nestanu. Ona je živjela unutar zidina palače. Bila je unuka Sulejmana Veličanstvenog, kći Mihremah i Rustem Paše, nasljednica dinastije koju su stvorili Hürrem Sultan i njezina djeca. Njezin život isprepleo se s posljednjim godinama velikog sultana, borbom za moć na dvoru Selima II i usponom novih Sofija. Ako voliš priče u kojima se iza poznatih imena kriju sudbine žena koje su držale carstvo u ravnoteži, svakako se pretplati na kanal Zaspi s poviješću i klikni zvonce. Bit će još zanimljivije dalje. Prvo poglavlje. Rođenje unuke velike dinastije Ajše Hümašah rođena je sredinom 16. stoljeća, u godinama kada je Istanbul živio u miru kasne vladavine Sulejmana, a palača Topkapi ostala središte ogromne moći. Njezina majka, Mihremah Sultan, zauzimala je posebno mjesto u osmanskom svijetu. Bila je jedina kći sultana i Hürrem. Imala je utjecaj kakav je među ženama u osmanskoj kući bio rijetkost. Djevojčičin otac, Rustem Paša, nekoliko je godina bio veliki vezir i smatrao se jednom od najmoćnijih osoba u carstvu. Zato rođenje Ajše Hümašah nije bila samo obiteljska radost. Ono je učvrstilo vezu između dviju vodećih sila na dvoru. Točan datum rođenja djevojčice nije naveden u izvorima, ali sve upućuje na prve godine 50. godina 16. stoljeća. To je bilo razdoblje kada je Mihremah živjela na dva mjesta. Dio vremena provodila je u odajama uz majku i oca, a dio u svojim vlastitim odajama koje su joj dodijeljene nakon vjenčanja. S rođenjem djeteta život se odmah promijenio. U kući Rustem Paše odvojena je soba za bebu, odabrane su iskusne dadilje i primalje, donesene su tkanine, jastuci, srebrno posuđe i sve što je bilo potrebno za njegu sultanove unuke. Ajše je odrasla u atmosferi brige koja je u ono vrijeme bila rijetka. Sulejman je, sudeći po zapisima njegovih dvorjana, bio pažljiv prema svim svojoj djeci i unucima, a rođenje prve unuke bilo je tiho, ali važno događanje za njega. Posjećivao je kćer, raspitivao se o zdravlju djeteta i čak naručio majstorima poseban nakit za Ajše, koji je ostao u obitelji desetljećima. Hürrem, koja je još uvijek zadržala utjecaj u haremu, osobno je odabrala sluškinje za djevojčicu i inzistirala da njezina kolijevka bude ukrašena srebrnim ukrasima i finim rezbarijama majstora iz Burse. Prvi mjeseci Ajše Hümašah prošli su u miru, ali izvan palače osjećalo se da se vremena počinju mijenjati. Sulejman je stario. Državne odluke sve više su ovisile o njegovim vezirima, a sam Rustem Paša stajao je u središtu političkog života carstva. U takvim okolnostima rođenje unuke smatralo se nastavkom velikog obiteljskog saveza. Saveza koji je povezivao vladajuću dinastiju s najutjecajnijim sinom zemlje. Ajše je odrasla u svijetu u kojem su zidovi palače skrivali razgovore ambasadora, korake janjičara i šaputanja dvorskih žena. Za nju je sve to bilo samo pozadina, ali već na samom početku života bilo je jasno. Unuka sultana i kći Mihremah postat će dio novog poglavlja u povijesti carstva koje se mijenjalo pred našim očima. Drugo poglavlje, djetinjstvo između dvije palače. Prve godine života Ajše Hümašah prolazile su između dva svijeta koji su postojali jedan uz drugi, ali su imali različite ritmove, različite redove i čak različite tišine. Jedan svijet bila je Topkapi, djedova palača, gdje su se rezbarena vrata otvarala prema vrtovima punim mirisa čempresa, a svaki korak sluškinje odjekivao je uz daleke pozive na molitvu. Drugi svijet bila je kuća njezinih roditelja, kamo su Mihremah i Rustem Paša dovodili kćer kad su je željeli sakriti od beskrajnih državnih briga velikog vezira i od bučne palačke etikete. Kuća Mihremah i Rustem Paše bila je uređena prema svim pravilima visokog osmanskog života. Tu su bile prostrane ženske odaje, zatvorene od tuđih pogleda, privatni unutarnji vrt, male fontane i posebne sobe za dadilje, majstore i pisare koji su vodili kućne knjige. U toj kući Ajše je bila okružena ženama čiji je rad počinjao prije zore.
Jedna je pripremala biljne napitke za nju, druga se brinula o njezinoj odjeći, a treća je bila zadužena za čistoću sobe u kojoj je stajala kolijevka. Tako je nastala mjerena, gotovo ritualna briga kakva je bila svojstvena djeci sultanove dinastije, ali unatoč udobnosti i miru, palača Topkapi ostala je glavno mjesto Aishina djetinjstva. Ovdje se osjećala zaštićenom od dvije osobe koje su određivale tijek cijelog carstva. Sulejman je u svojim odajama čuvao darove iz različitih zemalja. Ponekad bi unuci pokazao svijetle tkanine ili male figurice koje su donijeli ambasadori. Hürrem, koja je zadržala blagu autoritet među ženama harema, posvećivala je unuci koliko god je mogla pažnje, okružujući je toplinom i zahtijevajući najbolje za nju, od tkanine za pokrivače do učiteljica koje će joj predavati prve lekcije. Život u Topkapiju bio je potpuno drugačiji. Ovdje je sve bilo podređeno ritmu dvora. Glasni koraci janjičara smjenjivali su se s tišinom harema. Dvorski posjeti slijedili su jedan za drugim, a iza svakih vrata krio se mali svijet. Ajše je to promatrala, još ne shvaćajući smisao onoga što se događa, ali atmosfera palače ipak ju je oblikovala od najranijeg djetinjstva. Ovdje je vidjela kako žene komuniciraju, kako se starije ponašaju, kako slušaju ili ne slušaju naredbe, kako se pokazuje poštovanje i gdje ono nestaje. Sve je to postalo njezina prva lekcija o životu na dvoru. Mihremah se trudila da Keći ne odraste okružena samo luksuzom. Privlačila je mentore koji su Ajše učili prvim riječima, molitvama i pravilima ponašanja. Djevojčica se rano navikla na raspored, buđenje u zoru, umivanje hladnom vodom, jutarnja molitva, male igre i prve lekcije. Učiteljice iz harema objašnjavale su joj slova, učile je razlikovati boje tkanina, obraćati pažnju na uzorke i razumjeti jednostavne zapise koji su se vodili za kućanstvo i vjerske potrebe. Sve je to bilo dio pripreme kćeri za budućnost koja po definiciji nije mogla biti obična. Tako su prolazile njezine rane godine između doma, gdje je vladala nježna majčina briga, i palače, gdje je osjećala dah ogromnog carstva. Ajše je odrasla među ljudima koji su znali vrijednost svake riječi, svakog dara i svakog pogleda. I iako je još bila dijete, njezin život već je bio oblikovan utjecajem dviju najmoćnijih žena svoga vremena, Mihremah i Hürrem, koje su s unukom dijelile ne samo ljubav, nego i brigu kakva će osoba postati. Treće poglavlje, prve crte karaktera Ajše Humašah, odrasla je u okruženju u kojem je svako jutro počinjalo jednako, ali je svaki dan donosio nova iskustva. Rane godine provedene između Mihremahinih odaja i dvorana Topkapija postupno su oblikovale njezin vlastiti karakter. Žene na dvoru primjećivale su da sultanova unuka raste kao mirna, pažljiva i prirodno promatračka djevojčica. Rijetko je plakala, rano je počela razlikovati glasove oko sebe i brzo je naučila razumjeti ton kojim su joj se odrasli obraćali. Posebno jak utjecaj imala je bliskost s Mihremah. Ajšina majka imala je suzdržan, ali čvrst karakter. Znala je držati se u svakoj situaciji i nikad nije dopuštala da joj osjećaji zamute zdrav razum. Mala Ajše često je sjedila uz nju dok je Mihremah pisala pisma ili razgovarala sa svojim pouzdanicama. Djevojčica je promatrala kako majka vodi razgovore, kako sluša i kada je potrebno prekida sugovornika. Ta promatranja, iako na razini dječjeg doživljaja, postala su njezine prve lekcije o onome što će se kasnije zvati osmanskom dvorskom taktičnošću. Veza s Hürrem bila je drugačija, mekša i puna intenzivne brige. Hürrem je često držala unuku u svojim odajama gdje je vladala posebna atmosfera, kupole iznad glave, fine tkanine i tihi razgovori sluškinja. Ajše je vidjela kako žene harema slušaju Hürrem, kako čekaju njezine riječi, kako se trude izvršiti njezine upute. Čak je i dijete moglo shvatiti da se nalazi uz osobu koja se poštuje. Iako je Ajše bila premlada da razumije političku ulogu bake, već je osjećala da uz Hürrem postoji nešto važno što se ne može izraziti jednostavnim riječima.
Znakovi budućeg karaktera pojavljivali su se postupno. Ejše je lako pamtila lica, hvatala raspoloženje odraslih i uvijek se privlačila knjigama, iako tada još nije znala ni jedno slovo. Nisu je razvijali samo mentori, nego i sam prostor. Dugi hodnici palače, uski prolazi, unutarnji vrtovi. Sve je to poticalo znatiželju. Rano je počela postavljati pitanja. Isprva jednostavna, zatim sve sigurnija i upornija. Na malim obiteljskim okupljanjima Ajše se ponašala iznenađujuće mirno. Kad bi Sulejman došao u Mihremahinu sobu, djevojčica se nije skrivala. Nije bila sramežljiva, nego je s zanimanjem gledala djeda koji je, unatoč strogosti, uvijek nalazio minutu da se raspita o njezinu zdravlju. To je rijetka osobina, ne izgubiti se čak ni uz vladara ogromnog carstva. Mnogi dvorjani primijetili su je kao znak unutarnje snage. Postupno je njezin karakter počeo dobivati crte koje će kasnije odrediti njezin odrasli život. Sposobnost slušanja, sposobnost promatranja, mirno samopouzdanje i sposobnost držanja dostojanstva bez obzira na druge. 4. poglavlje, odgoj nove vrste princeze. Kada je Ajše Humaša dosegla dob u kojoj su djevojke počele ozbiljnije učiti, njezin život postupno je postao niz lekcija, susreta, uputa i promatranja. Keći Mihremah i unuka Hürrem nisu mogle odrastati kao obično dijete. Njezina budućnost, njezin položaj i čak navike oblikovali su se unaprijed, korak po korak, kako su to zahtijevale tradicije osmanske kuće. Odgoj princeze počeo je od nule. Učili su je disciplini u svakodnevnom životu, u koje vrijeme ustajati, kako se pravilno umivati, kako složiti odjeću, kako jesti u prisutnosti starijih žena. Sve te stvari mogle su se činiti jednostavnima, ali u palačkom okruženju bile su dio dubokog, gotovo ritualnog procesa odrastanja. U Topkapiju vladala su stroga pravila, a Ajše ih je postupno učila promatrajući kako sluškinje izvršavaju svaki korak s preciznošću i poštovanjem. Od najranije dobi veliku ulogu u Ajšinu životu imale su mentorke, žene čije se iskustvo prenosilo s koljena na koljeno. Prva skupina učila ju je pisati i čitati. Djevojčica je učila arapsko pismo, naučila pisati čak i jednostavna pisma i pravilno držati trsku. Kasnije se nastavni plan proširio na proučavanje poezije, odlomaka vjerskih tekstova i sposobnost pisanja kratkih bilješki. Gotovo svaka žena sultana u zreloj dobi upravljala je ogromnim kućanstvom, pa je Ajše rano naučila da će joj sposobnost čitanja i analiziranja dokumenata biti jednako važna kao i plemenite manire. Druga skupina mentorki učila ju je etiketi. Pokazivali su joj kako ući u sobu, kako se obraćati starijim ženama harema, kako slušati sugovornika bez prekidanja i kako izraziti slaganje ili neslaganje laganim naklonom glave bez nepotrebnih riječi. U haremu, gdje je svaki pogled bio važan, sposobnost držanja stava smatrala se najvažnijom kvalitetom. Mihremah, koja je pratila napredak kćeri, ponekad je ispravljala mentorke i tiho objašnjavala Ajše kako reagirati u određenim situacijama. Ajše je bila pažljiva, upijala je svaku riječ i s vremenom počela oponašati majčine manire, mjerene pokrete, miran glas, lagani naklon glave u pozdravu. Posebno mjesto u njezinu odgoju zauzele su lekcije o milosrđu i ekonomskom razumijevanju. Mihremah je kćer unaprijed pripremala za to da će jednog dana postati gospodarica vlastitih vakufa, zemalja i prihoda. Pokazivali su joj kako izgledaju knjige o dobiti i rashodima, kako čitati trgovačke račune i što znače dokumenti koje donose pisari iz pokrajina. Objašnjavali su joj zašto je važno pomagati siromašnima, podržavati škole i džamije te dijeliti hranu tijekom posta. Takve lekcije oblikovale su ne samo praktično razumijevanje života, nego i osjećaj odgovornosti koji se očekivao od princeze njezina ranga. Bilo je i lekcija koje su se ticale ljepote i reda. Ajše je učila razumjeti tkanine, razlikovati svilu od satena, shvaćati kako se boje slažu, kako pravilno brinuti o nakitu i kako sakriti pisma da ne privuku nepotrebnu pažnju.
To je bio važan dio ženske kulture palače. Svaka sultanova kći morala je shvatiti da su izgled i urednost dio njezina statusa. S vremenom su se Ajšine obveze proširile sudjelovanjem u malim prijemima. Mihremah je ponekad pozivala poštovane žene harema ili supruge visokih dužnosnika k sebi. Za odraslu ženu to su bili obični susreti, ali i za djevojčicu to su bile prve lekcije. Ajše je sjedila u blizini, pažljivo slušala kako majka vodi razgovor, ponekad se nježno smiješila, a ponekad postajala stroga. Vidjela je kako žene reagiraju na vijesti, kako oprezno prenose glasine, kako znaju razgovarati o važnim stvarima bez spominjanja imena. Njezina šutnja i sposobnost slušanja bile su iznenađujuće. Čak i kao dijete posjedovala je mir koji je bio rijetkost među mladim djevojkama njezina kruga. A ipak, najvažnije u njezinu odgoju nisu bile samo lekcije. Bio je to duh vremena. Ajše je bila kći Mihremah, žene koja je prva osmanska princeza dobila ogromne prihode, sudjelovala u gradnji džamija, poduzimala duga putovanja i dopisivala se s najvećim političkim ličnostima svoga vremena. Bila je unuka Hürrem, žene koja je promijenila ustroj harema i postala punopravna politička figura uz sultana. A Ajše je odrasla u sjeni tih dviju žena, čija su djela za nju stvorila potpuno novu sliku princeze. Ne samo ukras dvora, nego i gospodarica, pokroviteljica i utjecajna figura u obitelji. Do trenutka kada je Ajšino školovanje postalo ozbiljnije, već je bilo jasno da je pripremaju ne samo za ulogu supruge i majke. Pripremaju je za ulogu žene od koje se očekuju snaga, inteligencija i sposobnost da drži pod kontrolom sve što joj je povjereno. 5. poglavlje. Prvi tastovi i obiteljska očekivanja. Kada se Ajše Hümašah približila dobi u kojoj se počinjala oblikovati sudbina osmanskih princeza, njezin život ponovno se promijenio. Neprimjetno, ali nepovratno. Sada su uz nju sve češće bile žene na čijim su ramenima ležala pitanja budućih saveza. One koje su mogle vidjeti ne samo djevojčičin karakter, nego i političku kartu carstva. U Mihremahinoj kući počeli su se spominjati razgovori koji su prije bili skriveni iza zatvorenih vrata. Iako Ajše nije izravno čula te razgovore, osjećala je da se stav odraslih prema njoj promijenio. Postao je suzdržaniji, pažljiviji i gotovo proračunat. U Osmanskom carstvu princeze su bile dio državnog sustava. Njihovi brakovi nikad nisu bili osobni izbor. Oni su učvršćivali saveze, određivali ravnotežu snaga i mogli su stvoriti ili uništiti karijeru bilo kojeg muškarca. Ajše, kao unuka sultana i kći velikog vezira, imala je posebnu vrijednost. Nije se mogla udati za princa ili stranog vladara kao što se događalo u nekim europskim dinastijama. Prema tradiciji, sultanova kći i unuka mogle su se udati samo za muslimanskog Sandžak bega, čiji su rang i zasluge bile dovoljno visoke. Prvi razgovori o njezinoj budućnosti pojavili su se ubrzo nakon što je djevojčica napunila oko 10 godina. Mihremah nije žurila. Znala je cijenu političkog braka i željela je da izbor bude dobro promišljen. No najviši dužnosnici carstva savršeno su shvaćali da Ajšin savez znači pristup utjecaju same Mihremah, uspomeni na Hürrem i poštovanju Sulejmana, koji je još bio živ i zadržavao ogroman autoritet. Na popisima mogućih kandidata našla su se imena ljudi čije su karijere brzo napredovale. Iskusni beglerbegovi, mladi paše bliski Rustemu i oni koji su se nadali da će jednog dana preuzeti njegovo mjesto. Svaki tjedan stizala su nova pisma, novi oprezni nagovještaji, nove molbe prenesene preko pouzdanih žena. Mihremah je gotovo sve odbijala, ljubazno, čvrsto i bez objašnjenja. Nije željela vezati sudbinu kćeri uz slučajni politički interes koji bi mogao nestati preko noći. U to vrijeme Ajše je nastavila živjeti svoj uobičajeni život. Još je bila premlada da shvati da se smisao pogleda koje su starije žene razmjenjivale mijenja, ali osjećala je promjenu. Majka ju je pripremala za to da će jednog dana napustiti roditeljski dom. Mentori su počeli više paziti na to kako sjedi, kako govori, kako odgovara na pitanja. Učili su je suzdržanosti u pokretima, sposobnosti skrivanja umora
i nepokazivanja razdraženosti. Sve je to bilo dio pripreme za odraslu ulogu. Ulogu u kojoj se vanjska mekoća spajala s unutarnjom čvrstoćom. Istodobno su počeli stizati prvi darovi. Skupe tkanine, narukvice, rijetki nakit donesen iz Anadolije, čak i pisma s finim natpisima. Formalno su bili namijenjeni Mihremah, ali svi su savršeno dobro znali kome su zapravo posvećeni. Takvi gestovi nisu značili izravnu ponudu, ali postali su njezin nagovještaj. U osmanskom društvu darovi su mogli govoriti glasnije od riječi. Međutim, jedno ime sve češće se pojavljivalo u razgovorima među visokim dužnosnicima. Ahmed, kasnije poznat kao Semiz Ahmed Paša. Njegova karijera brzo je napredovala. Imao je reputaciju pouzdanog i uravnoteženog Sandžak bega, a što je još važnije, poštovali su ga i Rustemovi ljudi i pristaše drugih skupina na dvoru. To ga je činilo prikladnom figurom oko koje nije bilo opasne napetosti. No, konačna odluka još nije bila donesena. Mihremah je još uvijek promatrala, procjenjivala hoće li odgovarati ulozi koju je zamislila za kćer. Ajše je i dalje rasla, ne sluteći da je njezina sudbina već postala predmet rasprave, doduše oprezne. Unutar visokog društva palače to je uvijek bio dug, oprezan i skriven proces iza slojeva etikete. A Ajše se postupno približavala trenutku kada će njezino djetinjstvo ustupiti mjesto novom životu, novim obvezama i novom mjestu u strukturi dvora. 6. poglavlje. Brak s obitelji Ahmed Paše i početak odraslog života. Kada je izbor konačno pao, život Ajše Humašah promijenio se gotovo neprimjetno, ali nepovratno. Mihremah sultanina odluka u korist Ahmeda, budućeg Semiz Ahmed Paše, nije bila samo obiteljski potez, nego politički gest koji su cijenili i u prijestolnici i u pokrajinama. Ahmed je bio čovjek bez blještavih skandala, bez oštrih ambicija, ali s čvrstom reputacijom, suzdržan, uravnotežen i iskusan u upravljanju. Bio je jedan od onih dostojanstvenika čija je karijera građena na pouzdanosti. Za kćer Mihremah takav je savez izgledao siguran i dostojan. Pripreme za vjenčanje počele su davno, prije nego što je sama ceremonija zakazana. Prema osmanskoj tradiciji, miraz princeze igrao je ključnu ulogu. Mjesecima su pisari sastavljali detaljne popise tkanina, nakita, namještaja, prihoda od zemlje i drugih darova koji će poći s Ajše u muževu kuću. Ti popisi ponekad su brojali desetke stranica, svilene haljine, perzijski tepisi, srebrne lampe, škrinje s nakitom, rijetki pojasevi sa zlatnim vezom. No, najvrijednije nije bilo zlato, nego sam status princeze koji je Ahmedovu obitelj uzdizao iznad većine dostojanstvenika. Vjenčana ceremonija održala se prema palačkom etiketu. Ženski dio ceremonije, onaj u kojem je Ajše sudjelovala, održan je u Hürreminim odajama. Bilo je prisutno samo žene, rođakinje, pouzdane sluškinje i supruge visokih dužnosnika. Tog dana Ajše je stajala između dva svijeta, djetinjstva i odraslog života. Nosila je široku, bogato ukrašenu haljinu, a kosa joj je bila upletena tankim zlatnim nitima. Zadržala je mir za koji su je odgajali od najranije dobi, ali duboko u sebi shvaćala je da njezin život više neće teći pod majčinim vodstvom. Nakon završetka ženskog dijela ceremonije, došao je trenutak kada su, prema tradiciji, princezi pokrili glavu laganim velom i svečano najavili njezin prijelaz u muževu kuću. To je bio jedan od rijetkih simboličnih koraka koji se ponavljao iz generacije u generaciju. Mihremah je stajala u blizini i, iako je zadržala vanjsku strogost, u pogledu joj se nazirala mekoća. Prvi put, nakon mnogo godina, predavala je jedino dijete novom životu. Kuća, Semiz Ahmed Paše, nalazila se u jednoj od prestižnih četvrti Istanbula, nedaleko od palačkih vrtova. Tu su već pripremili ženske odaje, unutarnji vrt, sobe za sluškinje i mjesto za čuvanje mirza. Kada je Ajše prvi put ušla u novi dom, dočekale su je žene nove obitelji, neke s poštovanjem, neke s blagom uzbuđenošću. Napokon, princeza sultanove krvi postala je njihova gospodarica. Atmosfera u kući bila je drugačija.
nije bila tako veličanstvena kao u Topkapiju, ali mirnija i zrelija. Sada više nije bila samo kći i unuka. Postala je supruga utjecajnog Sandžak Bega, gospodarica velike kuće i buduća majka. Semiz Ahmed Paša bio je stariji od nje, ali suvremenici su bilježili njegov blag karakter i poštovan stav prema princezi. Shvaćao je da brak sa sultanovom unukom nosi odgovornost i nikad si nije dopuštao nepromišljene postupke. Ajše je odmah samouvjereno zauzela svoje mjesto, promatrala je rad kućanstva, ulazila u svakodnevne poslove, upoznavala sluškinje i provjeravala pisareve zapise. Princeza odgojena u središtu carstva shvaćala je da novi dom nije samo zidovi, nego struktura za koju je ona sama odgovorna. Već u prvim mjesecima bilo je jasno da je Mihremahin odgoj ostavio traga na kćeri. Ajše se nije trudila istaknuti, ali njezina prisutnost odmah se osjećala. Prijelaz iz svijeta djetinjstva u svijet odraslih bio je dovršen i u tom trenutku počeo je njezin novi život. Život u kojem je morala ne samo održavati dostojanstvo sultanove krvi, nego i dokazati da može voditi vlastitu kuću jednako samouvjereno kao što je njezina majka vodila svoje zemlje i projekte. 7. poglavlje. Kuća velikog vezira i rođenje prve djece, život Ajše Humašah u kući Semiz Ahmed Paše, postupno je ušao u stabilan ritam koji je spajao mir, kućanske obveze i stalnu prisutnost velikog broja ljudi. Kuća velikog vezira u Istanbulu nije bila samo obiteljska rezidencija. Bila je središte mnogih aktivnosti. Ovdje su stizala pisma iz pokrajina, ovdje su se primali izaslanici, ovdje su se vodile poslovne knjige, a svaki hodnik podsjećao je da je Ajšin muž osoba državnog ranga. A ipak, unutar ženskih odaja vladala je posebna atmosfera, meka, mjerena i gotovo intimna, gdje su vladali red i tradicija. Prvo što je Ajše učinila nakon vjenčanja bilo je pažljivo proučavanje ustroja nove kuće. Polako je obišla sve sobe, pažljivo promatrala sluškinje, pitala tko što radi i bilježila detalje. U kući Ahmed Paše bile su starije žene koje su bolje od svih služile njegovoj majci. Ajše je poštovala njihovo iskustvo, ali nije im dopuštala da je kontroliraju. Njezin odgoj dao joj je unutarnje samopouzdanje, a bliskost s Mihremah oblikovala je zahtjev za redom. Postupno je postala gospodarica kuće ne po tituli, nego u stvarnosti. Nadzirala je rad kuharica, provjeravala čistoću odaja, primala izvješća pisara o troškovima i raspoređivala zadatke među mlađim sluškinjama. Njezin miran, promišljen karakter pomagao je izbjeći sukobe. Ajše nije dizala glas, ali njezina riječ nije se osporavala. Znala je slušati, ali je znala i zahtijevati. Rijetka kombinacija, posebno u obiteljima visokih dužnosnika, gdje je unutarnji život često počivao na strogosti. Upravo u tom razdoblju sudbina je Ajše darovala ono što je osmanska tradicija smatrala najvažnijim dijelom ženskog života – prvu djecu. Rođenje djeteta u obitelji visokog Sandžak Bega bilo je događaj koji se ticao ne samo same obitelji, nego i široke mreže ljudi koji su ovisili o njoj. Prema običaju, prvi mjeseci trudnoće držali su se u tajnosti, a čak su neke dvorske žene saznale za Ajšino stanje tek kada odjeća više nije mogla sakriti promjene. Kada je došlo vrijeme za rođenje prvog djeteta, u kuću su pozvane najbolje primalje i dadilje. Žene su pripremile sobu, donijele tople tkanine i prokuhanu vodu. Izvršili su potrebne rituale koji su trebali zaštititi majku i dijete. Ajše je zadržala mir koji joj je usađen u djetinjstvu. Čak i u teškim trenucima ponašala se kao da potpuno vjeruje i ljudima i sudbini. Rođenje sina bilo je važan trenutak u njezinu životu. Sada je postala ne samo supruga, nego i majka čovjeku koji će u budućnosti služiti carstvu. U kući Semiz Ahmed Paše nekoliko dana vladala je svečana tišina. Sluškinje su objesile nove tkanine i donijele tamjan. Žene koje su ulazile čestitale su Ajše, dok su se u muževim odajama razgovaralo o budućim mogućnostima za dijete. Za Ajše je sve to imalo drugačije značenje.
Osjećala je da odrasli život sada pripada ne samo njoj, nego i onima koji će se roditi iz nje. Nakon nekog vremena sudbina joj je darovala kćeri i druge sinove. Svako novo dijete proširilo je njezin utjecaj. U osmanskoj tradiciji majka sinova uvijek je nosila veću težinu od onih koje nisu imale ni jedno. Muškarci su održavali obiteljsko ime, nasljeđivali položaje i učvršćivali veze. Ali Ajše je jednako brinula o svim djeci. Njezin stav prema njima bio je nježan, pažljiv, ali bez pretjerane sentimentalnosti. Ponavljala je Mihremahin pristup. Ljubav treba davati snagu, a ne slabost. S dolaskom djece njezini dani postali su puniji. Ujutro je provjeravala sobu u kojoj su djeca spavala, zatim se bavila kućanskim poslovima, susretala se sa ženama zaduženima za odgoj starije djece, a bliže večeri mogla je posvetiti vrijeme tihim obiteljskim trenucima. Ahmed Paša, iako zauzet državnim poslovima, uvijek je nalazio priliku posjetiti suprugu i djecu. Kronike bilježe da je njihov brak bio pun poštovanja i skladan. Između njih nije bilo jakih izljeva, ali je postojala stabilnost, nešto što se cijenilo u obiteljima visokih dužnosnika. Ajšino tiho samopouzdanje, njezina sposobnost vođenja kuće, nježan utjecaj na djecu, sve je to činilo važnom figurom u životu Semiz Ahmed Paše. A u društvu u kojem je mnogo ovisilo o ravnoteži u obitelji, njezina uloga bila je značajnija nego što se moglo činiti izvana. Tako je počelo najintenzivnije razdoblje njezina odraslog života. Vrijeme kada se od kćeri dviju velikih ličnosti pretvorila u samostalnu ženu, odgovornu za svoju obitelj i svoje okruženje. 8. poglavlje. Pokrajine, imenovanja i novi obzori za obitelj. Kada su Ajše Humašahina djeca počela rasti, život njezine obitelji ušao je u novo razdoblje povezano prije svega s imenovanjima Semiz Ahmed Paše. Najviši dužnosnici Osmanskog carstva rijetko su ostajali samo u prijestolnici. Povjeravali su im velike pokrajine, velike građevinske projekte, zapovjedništvo vojskom i kontrolu prihoda. Za obitelji je to značilo stalne promjene. Pisma iz različitih kutova carstva, pripreme za moguće muževe odlaske i nove obveze za Ajše koje su se pojavljivale svaki put kada je Ahmed Paša dobio novu dužnost. U 16. stoljeću pokrajine nisu bile samo upravna područja, bile su temelj državne moći. Tamo su se formirale vojske, ubirali porezi, slali mladi dužnosnici da steknu iskustvo, a Paše čija je sposobnost mogla ojačati sultanovu vlast. Ahmed Paša dobio je nekoliko dužnosti povezanih s upravljanjem regijama. I iako je Ajše obično ostajala u Istanbulu, promjene je osjećala odmah. Broj pisara u kući se povećao. Stizali su ljudi iz pokrajina s izvješćima, pojavljivali su se trgovci koji su se nadali riješiti svoje probleme preko obitelji visokog dužnosnika. Ajše je pomno pratila svaku od tih promjena. Mogla je čitati riječi i geste onih koji su dolazili u njezinu kuću. U nekima je vidjela pouzdanost, u drugima pokušaj ulagivanja. No najvažnije je bilo da je shvaćala kako će muževe nove dužnosti utjecati na budućnost njezine djece, posebno sinova. Zato je počela više pažnje posvećivati odgoju dječaka. Birala im je mentore upoznate s pokrajinskim životom, ljude koji su mogli objasniti što je poljoprivreda, kako funkcioniraju prihodi od zemlje, kako se ponašaju lokalni vladari, kako rješavati sukobe između plemena i gradskih zajednica. Ponekad je Ahmed Paša morao odlaziti na duga putovanja. Odlazio je s malom pratnjom i pisarima, ostavljajući Ajše da sama vodi kuću. Ta razdoblja postala su ispit njezina karaktera. Znala je održavati red, raspoređivati zadatke i brinuti se o kućanstvu bez stvaranja privida napetosti. Njezin glas ostajao je miran, a odluke promišljene. Čak ni starije žene, koje su možda raspravljale pred drugim gospodaricama, nisu pokušavale nametati mišljenje pred njom. No, život obitelji nije bio povezan samo s Ahmedovim imenovanjima. Ponekad su pokrajine same ulazile u kuću. U mirazu su Ajše donosili darove, ne toliko raskošne koliko tipične za mjesta na kojima je njezin muž radio. Tkanine iz Rumelije, srebrno posuđe iz Anadolije, posuđe iz Sirije,
Te stvari nisu bile za pokazivanje. Bile su znak poštovanja i priznanja moći onoga s kim je obitelj bila povezana. Ajše je pomno promatrala svaki detalj. Željela je razumjeti kako žive ljudi u područjima kojima je njezin muž upravljao. Pitala je kakvi su urodi, kakvi su obrti, kakvi su putovi i koliko često dolazi do sukoba. Sve joj je to pomagalo bolje zamisliti ustroj države čiji je i sama dio, iako u ženskim odajama. S vremenom je njezino razumijevanje pokrajinskog života postalo toliko primjetno da su joj žene čiji su muževi služili u različitim dijelovima carstva dolazile po savjet. Kako pravilno odgovoriti na pismo, kako pripremiti kuću za mužev dugotrajni odlazak, kako komunicirati s ljudima dovedenim iz daleka. Ajše je takve molbe primala mirno. Nije se trudila izgledati kao učiteljica, ali pomagala je ako je vidjela iskrenost. Svako novo imenovanje Ahmeda učvrstilo je položaj obitelji. Sada njezin dom nije bio povezan samo s Istanbulom, nego i sa širim zemljama carstva. A Ajše, uvijek pažljiva i uravnotežena, shvaćala je da što je širi krug muževih obveza, to veća odgovornost pada na nju. Nije se trudila miješati u politiku, ali je shvaćala da je stabilna kuća potpora čovjeku koji upravlja zemljama, vojskama i ljudima. Tako su se neprimjetno u njezinu životu pojavili novi obzori, ne u obliku putovanja, nego u obliku znanja, ljudi i obveza koji su ulazili u njezin dom iz dalekih krajeva. Upravo tih godina počeo se oblikovati čvrst temelj koji će joj kasnije omogućiti da zauzme još važnije mjesto u strukturi palačke moći. 9. poglavlje, promjena epohe, Hüremin odlazak, Sulejmanove posljednje godine i Ajšin novi položaj za Ajše Humaša, počelo je razdoblje koje će postati jedno od najtežih i najoblikovnijih u njezinu životu. Do tada su iza nje stajale dvije žene nevjerojatne snage, Hürrem, njezina baka, i Mihremah, njezina majka. Obje su oblikovale lice harema, obje su znale utjecati na sultanove odluke, obje su bile izvor stabilnosti za Ajše. Ali godine su prolazile i sudbina je postupno počela oduzimati temelj na kojem je počivalo njezino unutarnje samopouzdanje. Prvi udarac bila je smrt Hürrem Sultan. To se dogodilo sredinom 60. godina 16. stoljeća, kada je Ajše već bila odrasla žena i majka. Hüremin odlazak za nju nije značio samo gubitak voljene osobe, nego i simbol kraja jedne epohe. Bila je slomljena gubitkom žene, čije su riječi desetljećima odjekivale među mramornim stupovima. Za Ajše je to bio gubitak koji je teško objasniti jednostavnim riječima. Hürrem je nije odgajala svakodnevno, ali sve u palačkom životu odvijalo se pod sjenom bakina imena. Činilo joj se da je svijet postao tiši, kao da je nestao glas na koji su svi bili navikli slušati. Ajše je dopustila sebi žalovati samo unutar zidova ženskih odaja. Izvana je ostala mirna, kako je to zahtijevao njezin status sultanove unuke, ali unutra je osjećala prazninu. Provela je duge večeri sjedeći uz otvoreni prozor svojih odaja, slušajući zvukove Istanbula koji su joj se činili grubljima. Sjećala se Hürreminijih mekih ruku, njezina glasa, njezina pogleda i osjećala da će sada morati živjeti bez nevidljive zaštite koju joj je davala snažna baka. Neke žene u haremu govorile su da se Ajše kao da ponovno sazrela, ne tijelom, nego srcem. Smrt Hürrem donijela je i promjene u strukturi moći harema. Sada je Mihremahin utjecaj porastao, ali sama Mihremah shvaćala je da je već teško ostati na čelu u svijetu koji se tako brzo mijenjao. Sulejman je stario, a Ajše je sve češće dolazila u Topkapi na rijetka obiteljska okupljanja. Vidjela je kako se njezin djed mijenja. Onoga kojeg se sjećala kao veličanstvenog sada je rijeđe govorio, duže slušao i činio se beskrajno umornim. Njegov hod usporio se, ali pogled je ostao težak i dubok. Ajše je to doživljavala bolno. Njezino djetinjstvo bilo je povezano s likom snažnog vladara, oko kojeg se sve vrtjelo. Sada je promatrala kako čovjek na čijim ramenima stoji carstvo postupno blijedi. Nikad si nije dopuštala pokazati zabrinutost.
Mihremahin odgoj to nije dopuštao, ali svaki put kad je napuštala palaču, imala je osjećaj da su zidovi Topka Pija postali hladniji. Gdje je nekad odzvanjao Hüremin smijeh i Sulejmanovi samouvjereni koraci, sada je vladala teška tišina. Od ranih 70. godina događaji su počeli teći brže. Vijest o Sulejmanovoj smrti u Mađarskoj šokirala je ne samo državu, nego i njezin osobni svijet. Za Ajše je to bio konačan kraj epohe djetinjstva i mladosti. Epohe u kojoj je uvijek osjećala prisutnost dviju osoba koje su ublažavale teškoće palačkog života. Izgubila je i baku i djeda, upravo onaj par čija je priča oblikovala njezinu vlastitu. Nakon Sulejmanova pogreba život u palači primjetno se promijenio. Na prijestolje je stupio Selim II, a ravnoteža snaga tužno je prešla na druge žene i druge obitelji. Ajše je novi red prihvatila suzdržano, ali osjećala je da je njezin vlastiti položaj postao krhkiji. Dvije figure koje su uvijek podržavale kuću Mihremah nestale su. Sada je Ajše morala naučiti živjeti u svijetu u kojem njezina obitelj više nije bila u središtu pažnje. Te godine učinile su je jačom. Postala je pažljivija prema ljudima, opreznija u riječima, opreznija u izboru saveznika. Naučila je skrivati bol i ne dopuštati da osobna iskustva unište vanjski mir. Teški gubici pretvorili su je u ženu za koju je postojanost postala najveća vrijednost. I upravo taj unutarnji temelj kasnije će joj pomoći da pronađe svoje mjesto na novom dvoru. 10. poglavlje. Udovica velikog vezira. Smrt Semiz Ahmed Paše i Ajšine nove obveze. Smrt Semiz Ahmed Paše postala je jedno od najtežih iskušenja u Ajše Hümašahinu odraslom životu. Njegov odlazak dogodio se u trenutku kada se već navikla na stabilnost, na ritam koji je njihova kuća održavala i na ravnomjerno samopouzdanje s kojim je upravljao svojim poslovima. Ahmed Paša nije bio čovjek burnih strasti, ali upravo ta mirna pouzdanost činila je njegovu prisutnost nezaobilaznom. Kada ga više nije bilo, kuća je kao da izgubila unutarnje jezgro. Vijest o njegovoj smrti nije odmah stigla do kuće. Isprva je bila samo zabrinutost. Glasnici su kasnili, pisma su stizala rjeđe, a u ženskim odajama počelo se šaptati. Iako nitko u Ajšinoj prisutnosti nije dopuštao sebi reći nešto suvišno. Osjećala je da nešto nije u redu i prije nego što su se vrata njezinih odaja tiho otvorila i starija sluškinja, pognute glave, izrekla nekoliko kratkih rečenica. Ajše je saslušala poruku bez trzaja, samo polako spustivši pogled, kao da pokušava zadržati nešto što je već počelo pucati. Nije si dopustila plakati. Njezin odgoj bio je godinama promatranja Mihremah, godinama života uz žene koje nisu smjele pokazivati slabost. Ali unutarnja samoća brzo ju je preplavila. Navikla je da je muž uz nju, čak i ako je često fizički bio odsutan. Njegova prisutnost uvijek se osjećala u kući, u razgovorima pisara, u planovima, u odgovorima koji su stizali iz pokrajina. Sada su svi ti zvukovi utihnuli. Čak je i Ahmed Pašina ogromna kuća djelovala prazno. Prema tradiciji, udovica Sanđak Bega imala je praktične obveze koje se nisu mogle odgoditi zbog tuge. Ajše je morala potvrditi popise imovine, prihvatiti izvješća, formalizirati prijenos određenih položaja i donijeti odluke o budućnosti slugu. Sve je to obavila besprijekorno. Oni bliski kasnije su govorili da je tih tjedana postala tiša, stroža i pažljivija nego ikad. Svaki detalj bio je pod njezinom kontrolom i nitko nije sumnjao da će red biti održan. Ali kuća se promijenila. Žene koje su prije hodale samouvjereno sada su hodale mekše. Mlađe sluškinje trudile su se ne stvarati buku dok su prolazile hodnicima. Ljudi koji su donosili dokumente govorili su jedva čujno. Ajše je sve to osjećala, a u tišini odaja srce joj se stezalo. Ponekad, kada bi se vrata zatvorila, dopuštala si je sjesti uz prozor i dugo gledati u grad koji je živio svojim životom, ni na koji način povezan s njezinim gubitkom. U tim trenucima osjećala je kako samoća postaje gotovo opipljiva, ne kao praznina, nego kao hladnoća
koju se ne može prevladati čak ni najtoplijim mislima o djeci. Ipak, upravo djeca postala su Ajšina potpora. Kao da je njihovim licima gledala na nov način. Sada nije bila samo njihova majka, nego i jedina odrasla osoba koja je morala održavati sigurnost i stabilnost u kući. Počela je provoditi više vremena s njima, raspitivala se o lekcijama, provjeravala pisma mentora i osobno sudjelovala u odabiru novih učitelja. Shvaćala je da sinovi moraju odrasti snažni da nastave obiteljsko ime, a kćeri moraju biti odgojene tako da budu poštovane u bilo kojem domu u koji ih sudbina odvede. Tih mjeseci Ajša je osjećala da se njezin položaj u palačkoj strukturi mijenja. Na dvoru Selima II. I njegove supruge Nurbanu u prvi plan izašle su druge obitelji i druge linije utjecaja. Kuća Mihremah još se poštovala, ali snaga starih dana nestala je. Ajše, postavši udovica, morala je djelovati opreznije. Rijeđe se pojavljivala u Topkapiju, činila je to samo kada je bilo potrebno i ponašala se uravnoteženo, izbjegavajući uplitanje u političke razgovore. Unutarnji osjećaj joj je govorio. Previše se promijenilo da bi se računalo na stari red. Ali uz oprezu njoj se probudio i drugi glas, glas odgovornosti. Sada je svijet gledala drugačije, bez zaštite bake, bez podrške djeda, bez muža koji je bio tih, ali pouzdan pratilac. Počela je shvaćati da će njezin život od sada biti određen ne time tko je uz nju, nego time kako će sama izgraditi svoju budućnost. A u toj novoj ulozi nije bilo mjesta za slabost ni zbunjenost. Ajše je počela gledati dalje, dublje, brinula se o muževim vakufima, provjeravala stanje zemljišnih posjeda, sređivala prihode i pregledavala ugovore zaposlenika. Nije tražila moć, ali bila je žena odgojena u okruženju snage i sada je prvi put osjećala da sama postaje jedna od njih. 11. poglavlje, novi savez, brak s Feridun Ahmed Pašom i njegovo značenje za njezinu sudbinu. Nakon muževe smrti Ajše Humašahin, život ušao je u tihu, gotovo zamrznutu fazu u kojoj su se dani ponavljali, a misli vraćale na prošle godine. No, Osmanski dvor živio je po svojim zakonima. Udovica sultanove krvi, posebno mlada, nije mogla ostati izvan strukture moći. Utjecaj obitelji Mihremah još je bio velik, a upravo ta okolnost ubrzo je dovela Ajše do odluke koja je postala prekretnica. Njezin novi savez s Feridun Ahmed Pašom. Feridun Paša bio je čovjek drugačijeg karaktera od njezina prvog muža. Ušao je u povijest kao talentirani pisar, diplomat i stručnjak za državnu prepisku. Pažljivo je skupljao dokumente, sastavljao povijesne zapise i imao rijetku sposobnost govoriti tako da ga ljudi slušaju bez osjećaja pritiska. Taj dar činio ga je korisnim na dvoru gdje je svaka riječ mogla postati oruđe politike. I upravo takav čovjek pokazao se prikladnim kandidatom za savez sa sultanovom unukom. Govorilo se da je Mihremah osobno sudjelovala u raspravi o tom braku. Bilo joj je važno da Ajšin drugi muž ne samo poštuje njezin status, nego i posjeduje inteligenciju, kvalitetu koju je posebno cijenila. Feridun Paša ispunjavao je taj uvjet. Pametan, pismen, uljudan. Znao je držati riječ i izbjegavao glasne skandale. Za Ajše je savez s njim značio povratak stabilnosti, iako ne one koju je imala s prvim mužem. Kada je odluka donesena, pripreme su tekle tiho i bez nepotrebnog sjaja. Nitko nije želio pretvoriti taj savez u zvučan događaj. Prošlost je bila preblizu, previše se još čuvalo u Ajšinu sjećanju. Nije tražila pompu, a novi brak bio je više korak naprijed nego slavlje. Na dan ceremonije ponašala se jednako suzdržano kao i u mladosti kada se prvi put udavala. Ali u njezinu pogledu sada je bilo drugačije samopouzdanje. Samopouzdanje žene koja je prošla kušnje. Preseljenje u kuću Feridun Paše pokazalo se lakšim od prvog prijelaza u novu obitelj. Ovaj put Ajše je znala što očekivati. Razumjela je ustroj kuće, navike sluškinja, suptilna pravila raspodjele moći među ženama. Nije pokušavala sve promijeniti, samo je popravljala tamo gdje je vidjela nered. Sluškinje su brzo osjetile njezin karakter.
Nije voljela gužvu, cijenila je preciznost i zahtijevala iskrenost. Pod njom je sve moralo raditi tiho, glatko, bez nepotrebnih razgovora. Feridun paša odnosio se prema Ajše s poštovanjem. Nije bio zapovjedni muž i nije tražio kontrolu nad svakom supruginom odlukom. Cijenio je njezin odgoj, sposobnost vođenja kuće i iskustvo koje je nekad oblikovala Mihremah i baka Hürrem. Postoje zapisi u kojima suvremenici bilježe da je njihov brak bio miran i uravnotežen, ne pun strasti, nego temeljen na uzajamnom dostojanstvu. Upravo taj brak učvrstio je Ajšin položaj u novoj eri dvora. Nakon Sulejmanove smrti, nakon Hürreminog odlaska i nakon što je utjecaj obitelji oslabio, ženama njezine loze trebalo je ponovno potvrditi mjesto. Njezin savez s Feridun pašom dao joj je to mjesto ne vikom, ne pritiskom, nego poštovanjem i sposobnošću održavanja ravnomjernog karaktera usred promjena. No za samu Ajše taj savez značio je više od političke stabilnosti. Postao je korak prema unutarnjem iscjeljenju. Dugo je živjela uz tihog, mirnog muža i znala je da joj se takva stabilnost vratila u život, iako u drugom obliku. Ponekad bi navečer izašla u vrt, slušala žubor fontane i osjećala kako se napetost nakupljena proteklih godina polako otapa. Sada je uz nju bio čovjek s kojim je mogla razgovarati bez straha da će biti pogrešno shvaćena. Ponovo je postala gospodarica kuće, ali sada zrela uloga, a ne uloga mlade nevjeste. Posvećivala je pažnju djeci dok su postupno ulazila u adolescenciju, brinula se o obiteljskim vezama i promatrala politiku sa strane, shvaćajući da je njezina vlastita snaga sada postala dublja i mirnija. Taj brak postao je druga etapa njezine zrelosti. Vrijeme kada je naučila ne samo voditi kuću, nego i razumjeti vlastitu vrijednost. Čekale su je nove obveze, nove uloge na dvoru, nova iskušenja. Ali upravo joj je savez s Feridun pašom dao priliku da čvrsto stane na noge i gleda u budućnost bez straha. 12. poglavlje, Ajše kao nasljednica Mihremah, Vakufi, imovina i uloga pokroviteljice. Nakon drugog braka Ajše Humašah postupno je ušla u novu ulogu. Ulogu žene koja upravlja vlastitim sredstvima i odgovorna je za dio obiteljske baštine. Tih godina postala je ne samo gospodarica kuće, nego i upraviteljica Vakufa, prihoda od zemlje i imovine koja joj je prešla preko linije Mihremah. I upravo tu se pokazao njezin pravi karakter, praktičan, pažljiv i lišen pretjerane mekoće. Vakufi koje je stvorila Mihremah sultan bili su opsežni. Uključivali su prihode od zemalja u Anadoliji, žitnice, trgovačke nizove, stambene zgrade i radionice. Nakon Mihremahine smrti, značajan dio tih struktura došao je pod kontrolu njezine kćeri. Prema osmanskom pravu, Vakufi su imali strogu namjenu. Novac je išao na održavanje džamija, pomoć siromašnima, plaće učiteljima u medresama i popravak cesta i mostova. Njima se moralo upravljati precizno, bez pogrešaka, jer bi svaka neusklađenost mogla izazvati sukob s ulemom ili državnim dužnosnicima. Ajše je odmah pozvala pisare koji su vodili evidenciju o imovini. Nije se oslanjala na stare zapise, nego je naredila ponovnu provjeru svakog dokumenta. Koliko zemlje pripada Vakufu, tko iznajmljuje posjede, kako se raspoređuje dobit između fondova. Njezin pristup nije bio emotivan, nego proračunat. Shvaćala je da će poštovanje prema njoj kao Mihremahinoj kćeri ovisiti ne o prezimenu, nego o tome koliko precizno može upravljati majčinim poslovima. Za razliku od mnogih žena u haremu koje su se oslanjale na upravitelje, Ajše je sama vodila financijske poslove. Promatrala je kako rade mjenjačnice preko kojih su prolazili prihodi, raspitivala se o sezonskim cijenama žita i vune i provjeravala zašto zakupci u jednom području kasne s plaćanjem, a u drugom plaćaju redovito. Nije morala putovati po zemljama, zato su postojali pouzdani agenti. Ali savršeno je znala što se događa na njezinim posjedima. A pisari su se ponekad čudili njezinu pamćenju. Ajše je mogla mjesec dana kasnije pitati o nečemu što je samo jednom spomenuto u razgovoru.
S vremenom je njezin ugled počeo rasti. Žene koje su upravljale manjim vakufima dolazile su joj po savjet. Kako povećati profitabilnost, kako odabrati pouzdanog upravitelja i kako se zaštititi od nepoštenih trgovaca. Na dvoru su govorili da Ajše spaja Mihremahinu pažljivost i mirnu preciznost Feridun Paše. Nije težila javnosti, ali ljudi su primjećivali da zna raditi s novcem jednako samouvjereno kao drugi s diplomacijom. Milosrđe je zauzimalo značajno mjesto u njezinim aktivnostima. Ne razmetljivo, ne radi glasina, nego praktično. Financirala je dijeljenje kruha određenih dana u mjesecu, pomagala u popravku vodenih kanala i podržavala 2 škole koje su školovale pisare. U nekim četvrtima Istanbula upravo su njezina sredstva omogućila da radionice koje proizvode tkanine za palaču nastave raditi. Sve je to učvrstilo njezino ime ne kao kćeri Mihremah, nego kao samostalne pokroviteljice. Njezina kuća također je postala dio tog sustava. Ajše je primala žene iz obitelji srednjih dužnosnika koje su dolazile tražiti pomoć ili podršku. Rijetko je davala izravna obećanja, ali ako je vidjela razumnost molbe, mogla je poslati pismo pravoj osobi ili izdvojiti manji iznos iz vlastitih sredstava. Shvaćala je da se utjecaj često gradi ne velikim gestama, nego ciljanim djelovanjem. Bliskost Feridun Paše s državnim arhivima također joj je dodavala informacije. Saznavala je o imenovanjima, novim građevinama i poreznim promjenama prije mnogih drugih, ali nikad to nije koristila da se miješa u državne poslove, samo da pravilno rasporedi vlastite resurse. Tako je sredinom zrelosti Ajše postala žena koju su poštovali ne zbog velikih titula, nego zbog sposobnosti da drži sve pod kontrolom. Prihode, ljude, imovinu, obveze. Nije tražila borbu za moć, ali njezin život sam po sebi bio je primjer kako žena sultanove krvi može postati središte velikog ekonomskog kruga koji radi tiho, ali besprijekorno. 13. poglavlje. Ajše i dvor Murada III. Nove snage, novi saveznici i uloga u eri Sofija S. Usponom Murada III. Na prijestolje Ajše Humašah suočila se s novom stvarnošću. Već je preživjela odlazak Sulejmana, prijenos vlasti na selima drugog, promjene u haremu i smrt prvog muža. No upravo era Murada postala je za nju vrijeme kada je stari red konačno ustupio mjesto novim snagama, a u ženskim odajama nastala je potpuno drugačija ravnoteža utjecaja. U središtu te ere stajala je Sofija Sultan, supruga Murada III., žena oštra uma i oštrog osjećaja za političku ravnotežu. Znala je malo govoriti, ali precizno djelovati, i postupno je zauzela mjesto koje je nekad pripadalo Hürrem. Harem je ponovno postao arena suparništva, ali s drugim licima i drugim metodama. Za Ajše je to bio izazov. Pripadala je starijoj generaciji žena sultanove obitelji, ali istodobno nije željela završiti na periferiji nove strukture. Kada se Ajše prvi put pojavila u palači pod novim sultanom, brzo je osjetila promjenu. Mlade sluškinje nosile su haljine drugih boja. Na vratima su stajali novi eunusi, a u dvoranama gdje je nekad odzvanjao Mihremahin glas, sada su šaptale žene koje još prije nekoliko godina nisu imale pristup visokim odajama. Ali Ajše nije pokazivala iznenađenje. Shvaćala je pravila. Dvor živi u pokretu, a oni koji znaju tiho se prilagoditi uvijek zadrže poštovanje. Njezina prisutnost na dvoru bila je diskretna, ali promišljena. Nije težila postati Sofijinom najbližom savjetnicom. To bi bilo pogrešno i čak opasno. Umjesto toga odabrala je položaj umjerene saveznice. Ajše je znala da joj loza, iskustvo i ime Mihremah daju značaj koji je koristan i njoj i novoj Valide. A Sofija je to shvaćala. Nikad nije pokušavala gurnuti Ajše u stranu. Naprotiv, pokazivala je poštovanje pozivajući je na važne ženske sastanke gdje su se raspravljala ekonomska pitanja palače, pitanja milosrđa i unutarnje uprave. Ajše je tu poziciju koristila suzdržano. Nije nudila savjete ako je nisu pitali, ali kada su je pitali, odgovarala je jasno. Sofija je cijenila tu kvalitetu u haremu, gdje su mnoge pokušavale pogoditi njezino raspoloženje i govorile što više, dok je Ajše bila rijedak glas mirne preciznosti.
U nekoliko navrata njezino mišljenje odigralo je važnu ulogu. Pomogla je Valide s raspodjelom sredstava za obnovu dviju ključnih džamija u Istanbulu, ukazala na pogreške u izvješćima jednog od rizničara i predložila siguran način prikupljanja sredstava od bogatih trgovačkih obitelji bez kršenja tradicije. No, najvažnije je bilo da je Ajše znala ne miješati se tamo gdje nije trebala. Držala se podalje od intriga koje su buktale oko Muradovih favoritkinja i nije sudjelovala u sporovima između ženskih frakcija koje su se natjecale za sultanovu pažnju. Taj neutralan položaj činio ju je još poštovanijom. U očima mnogih žena harema postala je figura ravnoteže, ne prijetnja ni suparnica, nego pošten glas starije generacije. No, Ajšin utjecaj sezao je i izvan harema. Zahvaljujući vezama Feridun Paše i vlastitom autoritetu, njoj su se obraćale ne samo žene, nego i rođaci dužnosnika, supruge sinova kraljeva i čak neke majke mlađih prinčeva. Nije se izravno miješala u politiku, ali njezini savjeti o raspodjeli imovine, odabiru pouzdanih upravitelja ili uređenju kuća u Istanbulu imali su težinu. Tako je nastala njezina tiha, ali stabilna uloga žene koja se nije borila za moć, nego je održavala prostor reda oko sebe. Ono što je bilo posebno zamjetno jest da je Ajše znala održavati poštovanje bez glasnih gesta. Nije se često pojavljivala na dvoru, ali kada jest, dočekivali su je s poštovanjem. Nije nosila složene frizure niti najskuplji nakit, ali njezina odjeća uvijek je bila savršeno usklađena. Nije darivala da bi impresionirala, ali ako bi nešto poslala u kuću druge obitelji, to je uvijek bilo korisno i točno tamo gdje je bilo namijenjeno. Njezin stil utjecaja bio je tih, ali savršeno kalibriran. Era Murada III. Bila je vrijeme borbe za buduće nasljednike, jačanja obitelji i pokušaja izgradnje stabilnosti u promjenjivoj državi. U tim uvjetima i mnoge žene pokušavale su pronaći svoje mjesto pod suncem, ali samo su malobrojne uspjele zadržati dostojanstvo i unutarnju ravnotežu. Ajše je bila jedna od njih. Promatrala je, reagirala i djelovala samo kada je bila sigurna da će njezina riječ koristiti ne samo obitelji, nego prije svega redu. Tako je postupno zauzela svoje mjesto u novoj eri, bez rata za utjecaj, bez borbe za pažnju, nego s mirnim samopouzdanjem osobe koja poznaje vrijednost i šutnje i djelovanja. I upravo ta vještina omogućila joj je da prijeđe na sljedeću etapu života, povezanu ne s dvorom, nego s budućnošću vlastite obitelji. 14. poglavlje sudbine Ajšinih sinova i kćeri, kako je utjecaj Ajše Humašah na dvoru jačao, njezina pažnja sve više se usmjeravala na ono što je bilo najvažnije za svaku sultansku ženu, budućnost njezine djece. U to vrijeme već su odrasli, a svako od njih ulazilo je u svoj odrasli život povezan sa službom državi, brakovima i obvezama koje donosi pripadnost visokoj obitelji. I upravo u tom razdoblju Ajše se pokazala kao majka koja ne nameće put svojoj djeci, nego zna usmjeravati ih tako da ne izgube dostojanstvo i ne naprave pogreške. Ajšini sinovi postali su dio upravnog aparata carstva, kako se i očekivalo od potomaka Semiz Ahmed Paše i praunuke sultana Sulejmana. Imenovani su na službu u sandžacima, isprva u manjim, zatim u važnijim. Ta imenovanja nisu bila popraćena skandalima ni sukobima, a upravo je to bila snaga Ajšina odgoja. Učila je sinove da ne teže prednjim redovima po svaku cijenu, nego da promatraju umjerenost, precizno izvršavaju dužnosti i ne upliću se u intrige koje bi mogle uništiti karijeru u jednom danu. Ajše je osobno nadzirala odabir mentora za sinove. Željela je da ih uče disciplini, pisanju, vojnim vještinama i financijskoj pismenosti. Shvaćala je da čovjek koji upravlja pokrajinom mora znati čitati izvješća, poznavati cijene robe i razumjeti što znači kašnjenje u plaćanju poreza. To praktično znanje usađivala im je iz vlastitog iskustva, bez nepotrebnih riječi, ali vrlo dosljedno. Ajšine kćeri također su igrale važnu ulogu u njezinu životu. Njihovi brakovi trebali su učvrstiti obiteljske veze i otvoriti nove mogućnosti. Ajše im je tražila muževe ne po blještavilu imena, nego po pouzdanosti.
Sjećala se da je njezin vlastiti prvi brak bio čvrst upravo zbog karaktera muža, a ne ambicija. Zato je svaki savez Ajšinih kćeri bio miran, uravnotežen i bez pretjeranog rizika. Vjenčanja njezinih kćeri nisu bila blještava slavlja. Prije su to bili promišljeni obiteljski dogovori. Ajše je u kuće mladih žena prenosila dio imovine, pažljivo odabran i pripremljen. Davala je kćerima ne samo miraz, nego i sredstva koja su jamčila stabilnost. Unosne zemlje, male dućane, radionice s zajamčenim prihodom. Tako ih je štitila od mogućih teškoća i pomagala im stati na noge u novoj obitelji. Svake godine Ajšina djeca širila su njezin krug veza. Njihove nove obitelji donosile su nova poznanstva, a njihovi položaji nove obveze. Ajše je pomno pratila taj razvoj. Podržavala ih je pismima, savjetima, a ponekad i novcem. I iako su već živjeli odvojeno, njezin utjecaj osjećao se u svakom njihovu koraku. Suvremenici su primjećivali da su se Ajšina djeca isticala suzdržanošću i sposobnošću izbjegavanja sukoba, osobinama koje su bile rijetke u obiteljima povezanim s moći. Među njezinim brojnim potomcima bilo je onih koji su postigli istaknute položaje na dvoru, ali Ajše je to uvijek primala mirno. Govorila je sluškinjama da uspjeh djece nije razlog za ponos, nego samo potvrda da je njihov odgoj bio ispravan. Ponosila se ne njihovim titulama, nego činjenicom da u njezinoj obitelji nije bilo glasnih padova, skandala, ni naglih prekida. Upravo tih godina Ajše je posebno shvatila koliko je važno da njezina djeca odrastu bez unutarnje borbe za mjesto pod suncem. Nisu se trudili nadmašiti jedno drugo, nisu se natjecali, nego su održavali veze međusobno. To je bila rijetkost u osmanskoj kući gdje su braća i sestre često postajali oruđe tuđih ambicija. Ajše je uspjela stvoriti obitelj u kojoj se poštovanje i oprez cijenilo više od ambicije. I zahvaljujući tome, njezina loza nastavila je živjeti mirno, samouvjereno i bez oluja koje su uništavale mnoge druge linije dvorske vlastele. 15. poglavlje. Ajšine posljednje godine i njezin put koji nadilazi vrijeme, posljednja desetljeća života. Ajše Humašah prošla su u tišini koju je sama stvorila. Nakon burnih razdoblja mladosti, promjene epoha, smrti voljenih i nove uloge na dvoru, postupno se povukla iz svakodnevnih briga i usredotočila se na ono što joj je zaista bilo vrijedno. Vakufe, milosrđe, sudbinu djece i mjesta povezana s uspomenom na obitelj. Njezini dani sada su bili kraći, ali ne prazni. Nastavila je nadzirati svoje prihode, provjeravati izvješća upravitelja, primati žene koje su dolazile po savjet i slati pisma djeci kada im je trebala podrška. Ali sve više vremena provodila je u tišini svojih odaja. Ne sama, nego u miru koji joj je prije bio nedostupan. Tih godina često se mislima vraćala na ljude koji su je oblikovali, na baku Hürrem, kojoj je dugovala prvi osjećaj snage, na majku Mihremah, čija su suzdržanost i sposobnost održavanja ravnoteže odredile njezin karakter, na dva muža od kojih je svaki dao svoju vrstu stabilnosti i na djecu koja su postala smisao njezina zrelog života. Nije se žalila na sudbinu, niti je pokušavala preispitivati prošlost. Ajše je znala prihvatiti proživljene godine jednako mirno kao što je nekad prihvaćala svoje obveze. Postala je jedna od onih žena u osmanskoj kući, čija se snaga pokazivala ne glasnim djelima, nego sposobnošću održavanja reda oko sebe. Poznavali su je kao pokroviteljicu, kao gospodaricu, kao ženu čiji su savjeti bili precizni, a odluke uravnotežene. I iako njezino ime nije postalo legenda, ostalo je u zapisima, u dokumentima o Mihremahinim vakufima, u registrima obitelji sinova, u pismima gdje su je zvali mudrom i pravednom. Posljednje spominjanje datira iz 80. godina 16. stoljeća. Mnogi povjesničari pretpostavljaju da je posljednje mjesece života provela u Üskidaru, u tihim palačama s pogledom na Bospor, gdje je zrak bio svježiji nego u bučnom središtu prijestolnice. Tamo, među fontanama i malim vrtovima gdje se ujutro čulo pjevanje ptica, Ajše je dočekala starost. Njezin odlazak bio je miran, bez političke borbe, bez drame,
bez uplitanja tuđih interesa. Kažu da je zamolila da je pokopaju blizu jedne od džamija koje je podržavala njezina obitelj. Za nju to nije bilo pitanje veličine, nego nastavka, da njezino ime živi ne u glasnim pričama, nego u dijelima koja služe ljudima. I tako je i bilo. Njezina uspomena sačuvana je ne u dvorskim anegdotama, nego u kamenu građevina i u tihim registrima gdje je njezino ime stajalo uz imena onih koji su primali pomoć. Tako je završio život žene koja nikad nije težila biti ispred svih, ali je uvijek uspijevala ostati stabilna u svakom razdoblju svoje epohe. Proživjela je dug život u središtu carstva, ne dopuštajući da je sila promijeni, i ostavila za sobom ne buku, nego red. Hvala što ste bili sa mnom u ovoj priči. Ako volite ovakve tihe, duboke priče o ženama prošlosti, svakako se pretplatite na kanal Zaspi s poviješću. Pred nama je još mnogo priča koje zvuče tiho, ali ostaju u sjećanju jako dugo.